Muljao sam, probao sam mučkati, bilo me prvenstveno strah. Molio sam se, bio prijetvoran, lagao gdje stigao. Dodvoravao se, smiješio na studeni, dijelio mrtve poljupce, stajao pod lažnim barijacima te pisao tuđe pjesme. Ulazio u neželjene postelje, odjevao se po modi, zatajio vjeroispovijest i spol, ali iznad svega bojao sam se. Pjevao kao dijete izgubljeno u tmini Žumberka, kao da ću odagnati, odgoditi štoli, kao da ću išta spasiti i napokon shvatio, ne preostaje mi drugo osim hrabrosti.